Ćao društvo! Danas mi je stigao paket i moram odmah da snimim video. Ne moram, ali jedva čekam. Da raspakujemo paket, da vidimo šta je to Vevor poslao. Prilično teško. Ja sam nešto gledao po njihovom sajtu i svideo mi se jedan radapciger. Mi to zovemo radapciger, a zapravo na nemačkom je radapciger. Zapravo skidač točka. Ne skidamo mi točak, ali sve moguće remenice. Eto, na primjer, magnet na motoru. Mislim da je ovo veli radapciger za tako nešto, ali kad budemo radili kardan, to jest kad budemo skidali onaj ležaj, treba će nam ovaj radapciger. Ne samo to, bilo šta, jako često u mehanici trebaju radapcigeri. Mi imamo neke u radionici, što kaže, one manuelne, obične, na šaraf, ali ovo je hidraulični. I ogroman je. Na slici nije mi izgledalo tako, ali sad kad je stigao vidim da je to nešto jako. Idemo mi to da raspakujemo, da vidimo šta je to stiglo i kako se koristi. Pogledajte, dolazi u jednoj kutiji debela, što kaže debeo karton, da bi moglo ovo koje ima sigurno pa blizu 10 kg, da bi to moglo da, što kaže, ne probije kutiju. Idemo da ovo otvorimo. Naravno, tu je uputstvo za upotrebu koje mi nikad ne koristimo, ali tu je. Evo je prvo ručka. Evo tu nekih delova. Pogledajte ovo. Ovo je neki klip. Evo još delova. Pogledajte. I još. Da vidimo ovako. Da povadimo sve iz najlona. Šta je to sve stiglo? Pogledajte vi koliko je to, nisam imao pojma da je to toliko veliko. Inače, radapciger ima ove zakačke koje kačite kad nešto izvlačite. Ima glavu gde možete staviti ovako 3, a možete i 2 ove zakačke što izvlače. Ovo su limovi koji se koriste, šarafi, špic sa kojim se to izbija i pogledajte ovo, ovo je hidraulični cilindar koji s ručkom ovde kad pumpate, ovaj cilindar ovde izlazi. Pogledajte. I naravno ovde možete da vratite nazad. Idemo mi to da sastavimo, da mi vidimo kako to zapravo izgleda kad je sklopljeno. Koliko vidim, ovaj deo se navrće ovde. I može da se podešava koliko vam treba da izlazi ovaj cilindar. To jest, on izlazi, čini mi se jedno 15 cm, ali i s ovime možete podešavati koliko zapravo da vam bude ovaj špic od remenice, zavisno od veličine remenice osovine. E sad idemo ove krajeve da stavimo. E sad, pogledajte ovo, u zavisnosti da li treba da se zakači s polja na tu remenicu ili iznutra, ovo se tako i okreće. mi ćemo staviti ovako za spolja, jer češće imam takvih stvari. I sad stavimo i ovde šaraf. I tako ću montirati sva tri. I ostavimo ovaj vrh koji se montira na ovaj klip cilindra. I pogledajte, ogroman. Ovako se radi i montira ako hvatate sa tri strane. Nekad je to nepristupačno i ne može. Pa vam više odgovara samo dve zakačke. Jako lako. Odvrnete ove dve i jednu od njih premestite na ovaj prednji deo. Ajde to sklopimo da vidimo kako to tada izgleda. I ovu jednu, što kaže, premestite ovdje. I pogledajte, to je sadrada ciger sa dva kraka i isto tako možete svući ako nešto treba. I sada pogledajte vi koliko to može uhvatiti remenicu 300-400 mm, ogroman je. I sada pumpajući ovde, zavrnemo prvo šaraf, pumpajući ovde, pogledajte. Ovaj špic izlazi koji udara u centar osovine i jednostavno svlači te remenice. Možda sam malo pomešao, cilindar izlazi 5-6 cm, ali ovaj navoj kroz ovaj držač može da se pomera 10-15 cm. Postoje podaci koji možete na linku da nađete tačno, da ja sad ne lupam totalno onako na pamet. Inače, što sam zapamtio, pritisak ovaj koji stvara klip, ovaj cilindar hidraulični je 15 tona. Znači 15 tona možete opteretiti. Ja već vidim neku ideju da kad ne koristim kao radapciger, da ovo koristim kao radioničku presu. Tako da, verovatno ćemo u jednom videu od ovoga cilindra napraviti jednu presu za, na primer, izbijanje onih bolcni na radilicama kad se menjaju klipnjače. Ja to nikad nisam radio, ali ako budemo napravili od ovoga presu, bit će sigurno. Uglavnom, ovaj radapciger je ogroman. Nisam mislio da je toliki. Koristit će nam sigurno u radionici. Pa čim dođe prilika da ga koristimo, obavezno ćemo snimiti taj video. A za vas koje interesuje ovaj radapciger, a to je stvarno za ovakav radapciger bagatela. Možete pogledati na sajtu ispod, na linku, i imate promotivni kod gde možete da ostvarite neki popust. Društvo, toliko u ovom videu, vidimo se uskoro. Ćao!